Dođite vidjeti našu sobu. Znači, prvo kupovnica. Kupovnica, sviđa mi se, jako moderan dizajn. I imamo lijepe krevete. I pazi ovo, znači imamo kuhinju u ormaru. Alo, kuhinja u ormaru. Ovo je inovativno, sviđa mi se. I ovo je običan ormar, ali sviđa mi se soba, imamo telkicu. Daću 9 od 10, 9 od 10, jako dobra soba. Dobrodošli u novi video, stigli smo na našu destinaciju, to je Beograd, ali ja nisam ovdje sam, imam kolege, influencere. Imamo Dušku, bok Duška, reci bok. Bok, bok, bok. Imamo Dušku, Marin i njegova cura Ana. Došli smo na jedan jako zanimljiv event, nisam još nikad bio na sličnim eventima, vidjet ćete kroz video o čemu se radi, a mi sad idemo nešto jesti. Duška koja nosi cijeli kofer na za 2 noćenja, evo vidite. Dobro, pa lagano. Vidite vi ovo, pa tu su sve modne kombinacije. Uvijek moraš biti spremna, Duška. Došli smo u sushi restoran i naravno svi normalni ljudi jedu sushi. Duška snima, ali ja imam svoju posebnu hranu i to me život od svega. A golupčići, ajde, slikajte se. Mari, nemoj se sramiti. Nemoj se sramiti, Marine. To... Prvi put u životu ću probat... Kako se ovo zove? Bubble tea. Bubble tea. Znači, tu ubace neke sjemenke u čaj i onda kao piješ te sjemenke koje su gume. Mača okus sa sojnim mlijekom. Uvijek sad ih žvačeš. Da. Čudno fino, a? Baš imaju čokoladni okus. Ovo je predobro. Kako se vama sviđa? Znači Kiki otvara sada u Zagrebu... Kaj? Ovo je predobro. Top. Ovo je predobro, Buraz. Ovo je predobro. Sad smo došli u shopping i Duška i Ana shoppingiraju, naravno, shopping kraljice. Prijavite se u emisiju. Evo ga, top, top. Na večeri smo u gradu, ja sam dobio grilano povrće, krompir, a ekipa si je naručila platu. Ja sam dobio kruh. Marin jede samo kruh i šopsku salatu. Ispostavilo se da moje grilano povrće uopće nije bilo grilano, nego bilo sirovo. I onda mi nisu htjeli zgrilati povrće i onda sam na pomfriju. Mislim da imamo problem, ljudi. Nemamo ni sapun, ni šampon u kupaoni. Ništa, Marin, osjetit će se naša prirodna šauma. Zašli smo... Dobro jutro, ljudi, evo nas na doručku. Ja jedem zobenu kašu, standardno koji svaki put doma, ali imam maline, to mi se sviđa. Marin. Ja papam jaja. Tost i Duška. Duška jede mobitel za doručak. Spremamo se za event, još čekamo koju minuticu da se cure spreme i onda krećemo. Evo nas, stigli smo na event, trenutno smo u backstage-u, ovdje ima jako puno influencera. Marin, koji je naš najveći problem? Ja ću Marina. Da. Možda ni oni nas ne znaju. Da. Ako ostanemo zasjenjeni zbog većih influencera, Marin, sve u redu. Ja sam ok. Samo ćemo plakat kasnije u sobi. Sa burgerima. Može. Luka, za šta si dobila nagradu? Lifestyle, kategorija lifestyle. Lifestyle? Ja se zovem lifestyle. Ne, evo, čestitam Duška. I vraćamo se u Zagreb, malo smo zapeli na granici, kao što možete vidjeti, ogromna je gužva. Evo, vratio sam se iz Beograda, ovo je bio dosta kratak vlog i ono, iskreno mislim da nije bio baš nešto po tome što sam snimio do sad, pretpostavljam da neće biti nešto specijalno dobar vlog. Ispričavam se, malo sam popustio na kvaliteti u ovom videu. Generalno, event mi se svidio i iskreno počašćen sam što sam bio pozvan da budem tamo. Veliko hvala Miri Čabraj. Miro je zapravo bio jedan od organizatora, te on pozvao sve nas iz Hrvatske, tako da hvala mu na tome. I da, osjećam se kao da to je neko postignuće za mene i kao trudio sam se i snimao sam sadržaj i ostvario sam rezultate i drago mi je da sam bio pozvan na takvu vrstu eventa. S druge strane, malo sam ostao razočaran. Istina je, nisam očekivao sad da ću biti previše popularan u Srbiji, ali ono, malo sam ostao razočaran, ona ekipa nije baš znala ko sam ja. No, to mi je samo dalo neku dodatnu motivaciju da nastavim se truditi dalje. Došao sam dosta daleko, ostvario sam dobar rezultat, ali još ima toliko prostora za napredak i ovo mi je zapravo otvorilo oči da kao postoji puno veća publika, puno veće mogućnosti i da ću se jednostavno nastaviti truditi da budem bolji content kreator i onda naravno da rastu i brojke, iako brojke nisu primarni cilj, ali naravno da mi brojke trebaju u ovom poslu, ali primarni cilj je, znaš, raditi kvalitetan kontent i uživati u tome i potaknuti ljude da budu bolja verzija sebe vlastitim primjerom. Marin, Ana, Duška i Miro bili su ugodno društvo, družili smo se, bilo nam je super i evo, hvala vam što ste pogledali ovaj video do kraja, iako je bio malo dosadnjikav, pretpostavljam. Ako vam se svidio, ostavite lajkić, a ako vam se sadržaj sviđa, pogledajte druge videe, pa ako vam se sadržaj svidi, pretplatite se na kanal. Ovaj video sam snimao jer nisam imao ideju šta da snimim za drugi video u 8. mjesecu, jer sam se zadao cilj da objavljam 2 videa mjesečno i onda nisam jednostavno imao ideju šta da snimim za drugi video u 8. mjesecu i onda je ovo upalo i onda rekao ajde snimit ću vlog, tako da ovo je bilo baš ono, kako bi se reklo, ni vrit ni mimo, s brda s dola. Ali evo, hvala vam što ste pogledali video do kraja i vidimo se u sljedećem videu. Do tada budite mi pozitivni, uporni, ustrajni, optimistični i da, to je to. Ćao!